sam da svatko tko zna povijest našega Mirogoja i njegovo značenje za grad Zagreb i cijelu Hrvatsku, hrvatski narod, sigurno je ispunjen tugom zbog stradanja ovoga mjesta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Zahvaljujući na riječima i uvodu prečasnog rektora, ja vas, braće i sestre, sve od srca pozdravljam, sve vas ovdje okupljene, ima nas širom groblja dosta, pozdravim i sve one koji su s nama povezani u duhu i molitvi putem radija i televizije. Svi smo u jednom velikom zajedništvu, ali ne samo mi imenovani, nego i oni koji su sada s nama. Da im Bog udijeli oproštenje grijeha i da ih uskrisi u posljednji dan. Gospodine, smil se. Gospodine, smil se. Ima i službenicama svojim udijeli oproštenje svih grijeha